Pokloni za Božić stigli su i malim Vrpoljčanima. Ima smokinke. Hoćeš li sve sama pojesti ili ćeš s nekim podijeliti? Podijelit ću sa obitelj. A za cijelu obitelj bilo je sadržaja na adventu općine Vrpolje. Pozitivne dojmove imaju i domaći i gosti. Jako lijepo za početak. Šta vam se najviše sviđa? Sve. Super nam je, za sad je dobro. Što kažete na svu ponudu na adventu? Pa super je, sve je super. Što vam se najviše sviđa? Šta si jela ti? Hamburger. Hamburger, kakav ti je bio hamburger? Super. Zahvaljujući svim lokalnim udrugama, ničega za jelo i piće nije nedostajalo. Znate kako je, mora se i jesti popiti. Nismo ništa specijalno priređivali, evo naše supruge i kćeri su i pekle kolačiće, malo ćemo se počastiti kolačima, a momci evo kuvam novino imamo u ponudi i pečemo slaninu i kobasicu na ražnju, tako da ništa baš specijalno, ali evo naši slavonski običaji. Tako su vrijedne Vrpoljčanke pravile i neizostavne langošice. Mi kažemo ljepinke i pravimo kao jednu turu 5 litara mlijeka, litra mineralne, 5 kocki germe. Mora biti friška germa, lijepo brašno, kvalitetno, friško, prosijano, lijepo se mora umisiti, dobro i ta kvaliteta je jako bitna. Dobrog adventa nema ni bez dobrih fritula koje su priređivali domaći kudovci. Mi smo se ove godine odlučili za fritule i kuhano vino. Naravno, fritule nećemo praviti u Dubaji, jer Dubaj je malo mislim previše, ali zato će biti sa šećernom u prahu i sa čokoladom i naravno crno kuhano vino. Probati nekako našim mješćanima ponuditi ono najbolje što imamo, što radimo s našim rukama. Biće tu evo i kolača, bit će svega uglavnom. Svoj doprinos općinskom druženju uoči Božića kao i svakoga puta dali su i članovi DVD-a. I ove godine znači u suradnji sa općinom, znači općina je glavni pokrovitelj ovog adventa. Svake godine znači tradicionalno se organizira sa udrugama iz općine Vrpolje advent. I što ste pripremili sve? Evo mi smo znači tradicionalno, mi svake godine pripremamo znači kobasice domaće, kiseli kupus i sok za djecu pripremamo. A praznog želuca nisu ostali ni ljubitelji ribe. Ribu moramo očistiti, moramo napacati, moramo isjeti za fiš, moramo ložiti vatru, to sve priprema traje po 2 dana. I tako uglavnom, eto. I sad se brinemo da ne izgori, da imamo sve, da bude ljudi zadovoljni, kupci i to je to. Koliko kila ribe je tu? Imamo 60 polovica šalana, to je negdje oko 100 kila ribe. Sva ta ukusna slavonska domaća hrana morala se nečim i zaliti. Da bi dobili što kvalitetnije kuvano vino, znači stavljamo na 8 litara vina i 2 litre vode i kila šećera. S tim da dodajemo evo malo naranče, cimeta i ima još nekih derivata tako da bi dobili što bolje. Ali vino mora prokuvati. Znači dok vino ne prokuva nije pravo kuvan. Dobru atmosferu na adventu u općini Vrpolje osigurao je tamburaški sastav Ateški bunar. Šator na trgu doktora Franje Tuđmana osim kuhanim vinom zagrijao se i tradicionalnom pjesmom. Kad se kući vraćamo, dobimo vijete, cijeli putem gnjezdice nam svijete. Uspjehom još jednog adventa zadovoljna je i načelnica. Hvala Bogu što je lijepo i vrijeme, će nas poslužiti jer već najavljuju sutra, preksutra snijeg, jel tako? Pa evo, koji uvijek tradicionalno naše udruge se sve organiziraju i održimo to za dobrobit naših građana, za druženje, za djecu koja će evo i večeras isto imati djed Božićnjaka, dobiti prigodne darove i tako dalje. Znači to je za naš sve građane općine Vrpolje i normalno i ako nam i susjedni građani dođu, znači da se malo podružimo, da imamo predblagdansko vrijeme. Koje je svima prisutnima uljepšao advent u općini Vrpolje. To je moje rodno selo.